kada je ona završila sa predsjedavanjem, kada je Nenad Stevandić sjeo na njeno mjesto, ja osjetim nešto mi udari ovdje oko po glavi. Šta se dešava, Nataša Radulović mi poslovnikom, ako ona udarila i više šale, i kaže, sad se javi. Ja rekao, Bože, sačuvaj, ako si se prekrstio. Rekao, još i to da se desi, jel ono, shvatio sam to kao šalu, nisam shvatio nikakvu. Tako da...